Dakle, vidjeli smo šta se dešava u Rusiji, a Europa sa pažnjom posmatra dešavanja šta se tamo upravo dešava. Mi o tome razgovaramo sa našim današnjim gostom, upitujem novinar kolega Robert Valdec, koga pozdravljam putem Skype-a. Dobar dan, dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan, hvala lijepo što ste me pozvali. Kažite nam, evo, demonstranti su najavili nove proteste u Rusiji. Očekuju li se možda prema vašem mišljenju masovniji protesti ili će možda građani zbog ovih masovnih i brojnih hapšenja kojih, evo, čini mi se bilo oko 3000, možda ipak manje se odazvati ovim pozivima? Pa ne očekujem da će biti brojni svakako. Naime, treba malo gledati pozadinu i početak, jel? Cijele ove priče. Naime, tko je uopće Aleksej Navalni, jel? Svi ga tituliraju kao opozicionarom, aktivistom, borcem protiv korupcije, međutim, on je sam bio u svojoj bogatoj karijeri umočen u dosta korupcijnih afera. Bio je i uz vlasti i u velikim firmama, međutim, u jednom momentu je pozvan na nekakvo školovanje, doškolovavanje u Sjedinjene Države na Yale, gdje je nekoliko mjeseci proveo. Što je tamo naučio, ne znam. Ne, međutim, čim se vratio, počeo je osnivati te blogove, dizati stranice i razotkrivati korupciju, i to na sve strane. Dakle, nebitno da li se radi o veleposlanstvu Mađarske u Moskvi, prodaji preko nekakvog oligarha, da li se radi o naftnim kompanijama, da li se radi o navodnoj rezidenciji za koju se ispostavili Putinovoj da nije točno. Pa dolazimo onda do trenutka, do kolovoza, augusta, jel, prošle godine, kada je opet, navodno Navalni otrovan nervnim otrovom, takozvanim Novičokom, jel, za kojeg su svojevremeno pričali da je toliko toksičan da jedna kap pobije tisuće ljudi, međutim, njegov čelični organizam očito je imun na najsnažnije otrove. Dakle, postoje nekoliko varijanti, mijenjali su ih. Da mu je podmetnut u čaj u zračnoj luci, u kafiću, pa kad se uspostavilo da to nije točno, onda da je mu je tajna služba to podmetnula u bocu sa vodom u hotelsku sobu, pa da mu je donji veš kontaminiran bio s Novičokom. Međutim, u svim tim varijantama su se malo pogubili, a ljudi, nažalost, od drveta ne vide šumu. Mislim da tajna služba jedne države kao što je Ruska Federacija želi se riješiti fizički nekoga, vjerujte da bi to učinila vrlo efikasno i bez puno pompe, mogu jednostavno stresti šleper dok je išao ovoga taksi. Kad govorimo o ovim protestima koji se dešavaju posljednjih dana, pojedini analitičari navode da su oni početak jednog novog procesa protiv režima Vladimira Putina sa nekim, za sad kažu, neizvjesnim krajem. Kako gledate na to? Pa, osobno ne mislim da je tako. Naime, činjenica jest da je u Rusiji, kao u ostalom i u cijelom svijetu, stanovništvo izmučeno godinom koja je iza nas, godinom koju je obilježila pandemija koronavirusa. Jel? Što je utjecalo, na svjetsku ekonomiju cjelokupnu, a i na državne ekonomije, tako i na Rusku. Rusija je inače već 5-6 godinu pod sankcijama Zapada, Europske unije i Sjedinjenih Država, zbog navodnog uplitanja u konflikt u Ukrajini. Dakle, činjenica je da se živi lošije nego što se živjelo prije 5 godina. Međutim, to još uvijek nije kritično
moje osobno mišljenje kao čovjeka koji prati sve medije, doslovno ne sve, ali većinu medija meni dostupnih, a zahvaljujući internetu dostupno mi je gotovo sve, je bilo zanimljivo gledati kako pojedini mediji pristupaju prosvjedima prošle subote. Jel? Naime, mislite na ruske medije? Da, mislim i na ruske, i na europske, zapadnoeuropske, i na hrvatske medije. Postoje li različita viđenja? Koji su uglovi iz kojih se posmatraju? Prema podacima policije u Moskvi je bilo 4000 ljudi demonstriralo. Po podacima Associated Pressa i Reutersa između, ja mislim, zapisao sam si da ne pogriješim, 15 i 40 tisuća ljudi, no? Što je veliki nesrazmjer. No? Kako se igra sa brojkama na prosvjedima, ja ne znam, imate li vi iskustva u Bosni i Hercegovini, mi ga imamo ovdje u Hrvatskoj, kada mainstream medijima odgovara da je bilo puno ljudi, onda su to stotine tisuća, a kada im to ne odgovara, onda minoriziraju broj prosvjednika. Ja se sjećam, bio sam na prosvjedima, na primjer, svojevremeno u Parizu, kada su se Francuzi bunili protiv legalizacije usvajanja djece od gej parova, jel? Kada je milijun, doslovno milijun ljudi demonstrirao ulicama Pariza, mainstream je govorio 10,000, a ja sam gledao to svojim očima. Da. Evo, kad spominjete Pariz i Francusku, koliko se ovi protesti u Rusiji razlikuju od onih iz drugih dijelova Europe? Znamo za proteste u Francuskoj, žute prsluke i tako dalje, gdje je također vrlo bila prisutna policijska brutalnost. Ovako, dakle, mi znamo da žuti prstici u Parizu već, sad će biti više od godinu dana, jel? Miruju. Pa, demonstrirali su svake subote, jel? Vjerujte, ja sam bio na jedno 3 ili 4 prosvjeda žutih prsluka u Parizu i to su bili neki od najbrutalnijih prosvjeda kojima sam nazočio, a nisu jedini u mom životu, jel? Dakle, kao novinar nisam išao, ja prosvjedao što je, ja sam francuskom, jel? Vlašću je. Dakle, tu je bilo i od suzavca koji se obilato koristio i od palica pa sve do onih gumenih metaka koji su ovako, eto, recimo, ne, veličina jedne šake koji su ispaljivani u masu, gdje masa ljudi je bila teško ranjena, ozlijeđena i bilo je vrlo brutalno i bilo je puno uhićenih, međutim, nitko nije nametao sankcije Francuskoj i zbog toga. Na. To se nekako nazivano u ime demokratije. Naravno, da. Imali smo prošle subote velike prosvjede u Berlinu, Njemačkoj. Evo, policija je na konjima sa palicama isukanim rastirivala demonstrante, ljude koji su protestirali protiv lockdowna koji u Njemačkoj je došao do potpunog apsurda. Jel? Sa svojim mjerama, čak su Njemci, evo, to objavio na svom portalu, počeli otvarati logore, zatvore za one koji krše mjere u borbi protiv koronavirusa. Dakle, ako odbijete nositi masku, možete završiti u zatvoru. E sada da, imali smo, govorite, spominjemo Francusku, spominjemo Njemačku, dakle, to je sve nekako u ime demokratije, kada se spominje Rusija, to je pritisak, ili na koji način se to naziva? Putin se naziva diktatorom. Pa, gledajte, vi ćete, možemo ponavljati jedno 700 puta da je riječ o diktatoru i na koncu ovoga toliko puta ponovljena neistina postaće istina, jel? Činjenica je da Putin ima, bez sumnje, jel, svojih mana, činjenica jest da on drži vlast čvrsto u svojim rukama, međutim, to mu omogućava izborni legitimitet. Za njega je više od 60% stanovnika s pravom glasa, jel? Ruske federacije glasovalo.
Dakle, ovoga, ni diktatori obično vlast preuzimaju silom i držaju silom, jel? A ne na demokratskim izborima. Evo da se vratimo na Navaljnom. Zakazano je zaslušanje za početak narednog mjeseca. Šta se može očekivati od ovog čitavog procesa? Pa gledajte, može se očekivati da zbog pritiska, jel, Zapada, da raščistimo. Dakle, Navaljni je prilično beznačajan na razini Rusije. Gledajte, ako uzmemo nekakav prosjek između Reutersa i ruske moskovske policije, dakle, ako je bilo 10.000 ljudi na prosvjedu, to je otprilike toliko ljudi koliko se moskovskim metrom 30 sekundi preveze, jel, 10 milijuna ljudi dnevno prođe moskovskim metrom. Moskva je grad od 20 milijuna stanovnika, jel. Dakle, kad govorimo o brojkama, to možda izvuči nešto veliko nama koji smo mali, jel, međutim, 5-10 tisuća ljudi u Moskvi je ništa. Međutim, i ono navodno trovanje Novičoko, i njegov transport u Njemačku, i ovi prosvjedi sada, film koji je navodno on sam, jel, dok je ležao u bolnici u Njemačkoj, montirao, o navodnoj rezidenciji Vladimira Putina i koji je digao toliku prašinu. Sve to stvari ide u jednom smjeru, po mojem osobnom mišljenju, a to je da se pokuša spriječiti završetak Sjevernog toka 2, dakle plinovoda kojim bi se ruski prirodni plin isporučivao u Europu. Mislite da je moguće na ovaj način to da se desi? Pa gledajte, određene europske države samo zato mora postojati konsenzus, a vjerujem da ga neće imati, jel, da će Mađari to odraditi svoje, barem oni, ako već nitko drugi nema hrabrosti, jel, a i Njemci kojima je naravno izuzetno stalo, jel, do toga da se realizira taj projekt, jer u njega uloženo već jako puno novaca. Međutim, čuju se već naravno glasovi u Europskoj komisiji i parlamentu da bi trebalo zaustaviti Sjeverni tok. Dakle, mislim da je između ostalog, ali u stvari ne između ostalog, najvećim dijelom sve to skupa usmjereno protiv toga. Da. Koje onda mjere može Evropska unija da preduzme u tom pravcu, osim tih nekih ekonomskih ili, ne znam, privrednih sankcija da bi to uradila? Da bi uradila što? Da bi spriječila... Zaustavila Sjeverni tok. Da li Evropska unija može još nešto da preuzme? Pa gledajte, može predložiti se glasovanje nekako, jel, unutar Europske unije, međutim, za to bi morao postojati konsenzus svih članica Europske unije, a osobno ne vjerujem da je on moguće. Tolika briga, jel, i osude State Departmenta Europske unije, jel, zbog ovih prosvjeda u Rusiji subotnjih, su, budimo realni, izravno miješanje unutarnje poslove druge države. Ne mislim, je li Rusija, Kina ili bilo tko drugi, Bosna i Hercegovina, protestirala zašto nizozemski policajci ubijaju od batina ljude u Amsterdamu ili Rotterdamu koji prosvjeduju zbog lockdowna, ili zašto francuska policija puca tim flashbolovima po žutim prslucima u centru Pariza. Mislim, nije. Kako vidite da će se u stvari sve završiti? Ovo nije prvi put ni da on bude uhapšen, da se vodi proces. Šta će se u stvari desiti u narednih nekoliko mjeseci? Pa, gledajte, ne bih volio prognozirati, jer je velika vjerojatnost da ću pogriješiti. Dakle, imamo varijantu A, da mu bude uvjetna kazna za korupciju, jel, dokazano, zbog kršenja te uvjetne kazne preinačena u zatvorsku kaznu, pa da naredne 3,5 godine Navaljni provede u zatvoru i tu će se disati naravno graja i tako. Ili postoji mogućnost da ga ostave na slobodi, on će i dalje naravno
ga rovati. Ono što je bilo vrlo, vrlo ružno, meni puno mojih prijatelja iz Rusije, kolega novinara, javljalo polovina prosvjednika ili gotovo polovina prosvjednika bila su djeca koja su došla na prosvjed ne znajući zbog čega prosvjeduju uopće. Naime, društvenim mrežama, nekako TikTokom, jel, su desetak dana ranije tineđere od 10, 11, 12, 13 do 16 godina nagovarali, jel, alarmirali da dođu na prosvjed, da će baciti grude na policiju, da će to biti veliki, veliki tulum. Jel? I što se može vidjeti na video materijalima do kojih sam ja došao, koji su snimili ljudi na cesti mobitelima, jel? Ovi stvarni, jel? Ljudi Navalnoga guraju tu djecu ispred sebe, znajući da policija neće krenuti silom na djecu, jel? A od ostraga na policiju lete kamenje i flaše. Tako da je i to jedan element. Međutim, dosta ljudi je roditelja shvatilo što se događa. Ja su, ne znam, jedni moji znanaca, 12-godišnja djevojčica, najozbiljnije je došla tati i pitala ga da je pokaže kako se radi molotovlja koktel. Stariji je gledao, ne vjerujuš, mislim, otkud ti je uopće ideja za molotovlje koktel, šta će ti to? Pa idemo veli u subotu na prosvjed. Na, kakve prosvjede? I onda je vidio njezina mobitelu, taj TikTok i dakle, korištenje djece. Jel, nekako na društvene mreže se proširilo. Roberte, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, evo, govorili o ovoj temi. Hvala vam.